dragi gosti, uznanici, članovi, simpatizeri i prijatelji stranke Pravde i povjerenja, poštovane dame i gospodo, dobrodošli na osnivačku skupštinu općinske organizacije podružnice SPP-a Čitluk. Posebno mi čast i zadovoljstvo čini, a vjerujem i vama ovdje u Čitluku, što možemo pozdraviti uznanike i to predsjednika SPP-a i predsjednika Federacije Bosne i Hercegovine, gospodina Živka Tuđmana. Do predsjednika SPP-a i zastupnika u zastupničkom domu parlamenta Federacije BiH, gospodina Željka Asića. Članove predsjedništva SPP-a ovdje nazočne gospodina Milu Andrića i gospodina Tihomira Šarca. Pozdravljamo i predsjednika HKDU-a Čitluk gospodina Peru Barbarića Petija. Također pozdravljamo i predstavnike drugih stranaka u Čitluku te predstavnike medija. Ono što vam rekao, a to je jedno samo. Naša stranka se razlikuje od drugih stranaka zato što imamo pravog iskrenog Bošnja. Zato sam ja tu, u toj stranci. Zato sam nakon 22 godine napustio Hrvatsku stranku prava i vjerujem da svi vi koji ste tu da to gledate. Vrlo teško je naći lidera Bosnice. Svi naši lideri, Bosnice, kako kažem svi, mislim na sva tri naroda, su ljudi koji imaju samo jedan cilj, to je osobno dobit. A ono, ako se poklopi osobno, znači je ono super. Predsjednik Budimir nije tako. Ja sam se zemadio, kroz naše djelovanje 6 godina u HSP, da postoji čovjek koji ima takve reference, a da nije tako. Vjerujte, znam je hrvatsku političku scenu, ista je priča. Jer zato sam ja u SPP, ja vjerujem da ste svi zato tu. Ne znam, hoćemo na ovim izborima povući ogromne rezultate gdje će imati nekih 100 ili 200 tisuća glasova, ali sam siguran za 4 godine da ćemo to vratiti na čelu sa našim ljudima. Zato vas pozivam da svi, koliko možete, u svojim kućama, susjedima, kumovima, pričajte o liku i dijelu Živka Budimira, bez obzira na sve ovo što se događalo, a događalo se nešto vrlo ružno koje svi ovdje apsolutno znate da je sramno. U nadi da će učiti SPP zaživiti u toj mjeri, da više neće komunistički HDZ apsolutno vladati, sve vas skupo pozdravljam. Ruža moja crvena, neubrana ljubavi, suza moje mladosti, recite joj da bez nje nestane su sve tajne ljubavi, sve tuge radosti, i da je volim još i ne mogu bez nje, bez ruže crvene. Recite joj da bez nje nestane su sve tajne ljubavi, sve tuge radosti, i da je volim još i ne mogu bez nje, bez ruže crvene. Prošla je već godina, neubrana ljubavi, još si Bog jedina u spomena mladosti, recite joj da bez nje nestane su sve, sve tajne ljubavi, sve tuge radosti, i da je volim još i ne mogu bez nje, bez ruže crvene.
Tko je da Mario Bučić bude predsjednik općinske organizacije Spekljači? Ima li netko protiv? Suzdržan. Ako nema, konstatiram da je jednoglasno za predsjednik općinske organizacije Spekljači izabran gospodin Mario Bučić. Dobro večer, sve vas skupa pozdravljam, gospodine predsjedniče, predsjedniče, članovi predsjedništva, dame i gospodine. Veliko mi je zadovoljstvo vidjeti vas ovdje u ovolikom broju, drago mi je da ste došli. Želim vam se zahvaliti i isto vrijeme čestitati što ste ovdje. Čestitati iz razloga što ste dolaskom ovdje pokazali da imate svoj stav, da na vas ne može utjecati punjenje glava preko medija, koji se događa konstantno ove zadnje 2,5 godine. Prvenstveno velika hajka koja se događa na čelne ljude naše stranke. Kao što vidite, meni je pripala čast da budem na čelu ove mlade ekipe koja je pojačana sa par iskusnih ljudi koji imaju više političkog iskustva. Mi smo mladi, možda nemamo neko veliko iskustvo iza sebe, ali imamo polet i nadam se da će nam to biti dovoljno u radu. Drago mi je večeras biti ovdje u Čitluku i sve vas skupa pozdravljam, posebno uzvanike, neću ih posebno nabrajati jer evo te što ih je Viktorija nabrajala. Pozdravio sam vas dizanjem sa oba dvije ruke. Rekli su mi neki, kažu, kada si pred izbornu kampanju 2010. godine pozdravljao, dizao si jednu ruku, sad diži oba dvije, moguće da budeš predsjednik, član predsjedništva Bosne i Hercegovine. Pa evo, puno je toga što bih vam mogao govoriti, no ipak mi je ovdje lakše. Puno lakše nego nekoveče kada sam govorio u Fojnici i kada sam morao puno toga govoriti i o svom dosadašnjem političkom djelovanju i o ciljevima i djelovanju Stranke pravde i povjerenja. Ovdje se večeras nalazim među prijateljima, među ljudima koji me jako dugo poznaju, koji prate moje političko djelovanje i pred kojima ne moram puno toga govoriti o svom prethodnom političkom djelovanju. Ono što vjerujem da svi očekujete čuti od mene, a to je Stranka pravde i povjerenja. Prije svega, zašto ime bez nacionalnog predznaka? Vjerujem da od mene očekujete da čujete i što će to biti ciljevi političnog djelovanja Stranke pravde i povjerenja i na koncu i kako to mi mislimo ostvariti. Jer naslušali smo se svi mi političkih govora, raznih obećanja, programa i načela i djelovanja političkih stranaka u kojima je sve bilo krasno objašnjeno, ali uvijek na kraju izostao dolazak do cilja ili realizacija onoga što su razne političke stranke do sada deklarirale, odnosno predstavljale ne samo svome članstvu, ja večeras ovdje uglavnom govorim pred članstvom, simpatizerima i prijateljima koji su došli čuti iz drugih stranaka tko je to i što je Stranka pravde i povjerenja i da li eventualno može biti njihovim koalicijskim partnerom nakon izbora 2014. Pa, ili možda čak i prije samih izbora u predizbornoj kampanji. Stranka pravde i povjerenja u svoje ime ugradila je dvije kategorije za koje smatramo da najviše nedostaju ovom društvu u Bosni i Hercegovini. To su pravda i povjerenje. Kada smo se odlučili za pravo, nismo se namjerno odlučili za pravo, zato što pravo postoji. Zakonska regulativa u Bosni i Hercegovini postoji. I kada bi se nje pridržavali, ovo bi bilo puno uređenije društvo. Bez obzira što ta zakonska regulativa nije, ne da nije idealna, nego nije čak ni dobra. Ali i takva kakva je, kada bi se pridržavali tih zakona, provodili ih u djelo, ovo bi bilo puno uređenije društvo. Zato smo se odlučili jer na naziv pravde, zato što smatramo da u ovoj zemlji pravde nedostaje. Ne da je nedostaje, nego nema je nikako. I jedan od osnovnih ciljeva našeg djelovanja jeste uspostaviti pravično društvo u Bosni i Hercegovini. A ako uspijemo u tom cilju, uvjereni smo da možemo,
samim tim bit će eliminirano jako puno negativnosti koje su prisutne u ovom društvu. Pa čak i od onih koje nas kao Hrvate u Bosni i Hercegovini kao najmalobrojniji narod možda opterećuju više od svih, više od onih egzistencijalnih kroz ovih 17 godina, iako ovi egzistencijalni postadoše baš jako veliki problem. Ali kada bismo uspostavili pravično društvo, pravedno društvo, pa onda ne bi morali brinuti možemo li mi u pravednom društvu kao najmalobrojniji narod zaštititi svoju poziciju, odnosno biti jednakopravni kao što su to i oni koji su brojniji od nas. Drugi naziv, odnosno druga riječ u nazivu stranke jeste stranka povjerenja. Mislim da ne treba posebno obrazlagati ili dokazivati da kod nas u društvu također povjerenje gotovo da više i ne postoji. Nažalost, nije se ono uspostavilo, ako govorimo o povjerenju među narodima, završetkom rata nije se uspostavilo povjerenje među narodima. I ne samo da se kroz ovih 17 godina ono nije uspostavilo, nego se još produbio jaz između naroda. A u međuvremenu izgubilo se povjerenje i unutar naroda. Izgubilo se povjerenje u svoje nekakve političke vođe. Izgubilo se povjerenje u svoje susjede. Izgubilo se povjerenje u malte ne da smo izgubili povjerenje jedni drugih u kući u kojoj živimo. Jedni u druge u kućama u kojima živimo. I zato ako želimo normalizaciju odnosa, ne samo između naroda u Bosni i Hercegovini, nego ako želimo normalizaciju odnosa uopće u cijelom ovom društvu koje ima niz segmenata, a to nisu samo odnosi među narodima, moramo početi graditi povjerenje. Moramo početi vjerovati jedni drugim. A na čemu se zasniva vjera? Vjera se zasniva na istinu. Vjera se zasniva na držanju riječi. Ako te vjere nema, onda nema ni povjerenja. Ako izigravamo jedni druge svakodnevno, onda ne možemo misliti o tome da će nam netko vjerovati. I na koncu, kada govorimo o vjeri, onda moramo reći mi nismo lijeva stranka, mi nismo nikakva građanska stranka, mi smo stranka desne orijentacije, mi prihvaćamo činjenicu da u Bosni i Hercegovini žive tri naroda, pa i ostali, bilo bi puno pametnije da su to nacionalne manjine nego ostali, ali evo oni ih zovu ostalima. Mi prihvaćamo to da u Bosni i Hercegovini ima tri velike konfesije, vjerske, i nama to ne smeta. Meni kao čovjeku ne smeta ni jedan čovjek vjeri. Bez obzira na to kojoj vjeri pripada. I nama kao stranci vjera ne predstavlja i vjerske zajednice ne predstavljaju prepreku ili smetnju u radu naše političke stranke. Nego ćemo kroz rad svoje političke stranke nastojati izgraditi vrlo korektne odnose sa vjerskim zajednicama u Bosni. Ciljevi stranke, oni su deklarirani kroz statut, oni govore o očuvanju Bosne i Hercegovine, jer smatramo da Bosna i Hercegovina, ukoliko dođe do njenog raspada, to može biti samo novim ratom. Vjerujem da nitko, posebno ne mi koji smo jedan rat proživjeli, ne želimo novi rat, a uz to, ja sam duboko uvjeren, ako bi do novog rata došlo, da bi najviše stradao moj narod, jer je opet najmalobrojniji. I druga stvar koju ja vrlo otvoreno kažem kada razgovaram sa predstavnicima drugog naroda u federaciji, odnosno brojnije Bošnjacima, ja im ovako kažem. Vi imate jedan razlog boriti se za očuvanje Bosne i Hercegovine, ja imam dva. Vaš razlog je to što je ovo vaša država, rođeni ste ovdje i volite. A vi uporno zaboravljate da sam i ja rođen u ovoj državi, da je i ovo moja država i da ja volim, ovdje su moji korijeni. A drugi razlog boriti se za očuvanje ove države jeste što ja imam i drugu državu koju volim jednako kao što volim i Bosnu i Hercegovinu, jer je u njoj dvoje moje djece rođeno, a to je Hrvatska, i što sam duboko uvjeren da bi raspadom Bosne i Hercegovine bila ugrožena i ta druga država koju ja jednako volim kao i Bosnu i Hercegovinu. Drugi cilj našeg političkog djelovanja jeste borba protiv korupcije, jer smatramo najvećim uzrokom ovakvog ekonomskog stanja u Bosni i Hercegovini, odnosno ne izostanka gospodarskog razvoja Bosne i Hercegovine nakon ovog rata. Treći cilj naših djelovanja jeste jednakopravnost, u biti to je drugi cilj, ali evo, jednakopravnost, no njega sam već naglasio kroz sam naziv stranke.
I četvrti cilj jeste Bosna i Hercegovina, zemlja znanja. Naš obrazovni sustav je pao na tako niske razine, evo, potvrdu tome ovo govorim na svim skupovima na kojima sam bio, ali juče putujući za Sarajevo, odnosno danas putujući za Sarajevo jutros, slušam radijsku emisiju u kojoj se govori kako je Europska unija zabrinuta zato što je razina obrazovanja osnovnih i srednjih škola daleko ispod razine obrazovanja osnovnih i srednjih škola u azijskim zemljama. Pazite, u Europi kao kontinentu za koji mi smatramo da je razvijen, da je najnapredniji ili barem jednako napredan kao što su to Sjedinjene Američke Države, razina znanja koju pokazuju djeca koja završavaju osmogodišnju i srednju školu je niža od razine znanja koju pokazuju djeca iz azijskih zemalja. Što znači da je društvo krenulo u jednom pogrešnom smjeru kada je to u pitanju. A onda uz to se dodaje, od europskih zemalja gotovo najnižu razinu znanja pokazuju djeca iz Bosne i Hercegovine. Što znači da je naš obrazovni sustav jako loš i da na njemu moramo puno djelovati, da mi djecu trebamo osposobiti za ono što ih očekuje u njihovom životu i da na koncu, ako želimo i nekakav razvoj našeg društva, moramo imati mlade ljude koji mogu doprinijeti razvoju toga društva. A kroz ovakav obrazovni sustav koji još usto, ja se usuđujem to reći, gotovo da usađuje mržnju u djecu, jer imamo sasvim podijeljene škole u kojima, ne u svima, ali u jednom broju njih se usađuje u djecu mržnja prema drugima i drugačijima, onda je to pokazatelj da zaista idemo u krivom smjeru. I evo, neću još puno govoriti, znam da je pred nama još dosta toga što treba uraditi na osnivačkoj skupštini ove podružnice Stranke pravde i povjerenja ovdje u Čitluku, ali ću naglasiti još jednu. Stranka pravde i povjerenja kao stranka koja će okupljati ljude koji razmišljaju na ovakav način i sva tri naroda i ostalih u Bosni i Hercegovini. Nije neprijatelj nikome, ja sam to već govorio. Mi nismo neprijatelji strankama koje su se deklarirale kao nacionalne stranke. I ne smatramo da one trebaju postati postojati, nego čak nasuprot tome. Ja sam duboko uvjeren, a to je i posljedica iskustva koje imam, posebno u ove zadnje dvije godine, da stranke sa nacionalnim predznakom, koje se deklariraju i djeluju isključivo u zaštitu interesa jednog naroda, najčešće, neću reći uvijek, ali najčešće na način da to bude na štetu drugih naroda, ne mogu donijeti dobro, ali i ne mogu naći rješenje i zajednički nekakav put ako ne postoji jedna ovakva stranka koja treba biti kohezivno sredstvo među takvim nacionalnim strankama. Završavam sa sljedećom mišlju. Stranka pravda i povjerenja učinit će sve, a vjerujte mi da smo se zato istinski opredijelili da društvo u Bosni i Hercegovini donese pravedno društvo i društvo u kome ćemo jedni drugima vjerovati. Hvala vam. Kažeš mi ljubi, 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 čekaj, strepi. Dani su grubi, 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 s tobom su lijepi. Ljubavi moja, anđele moj, ljubavi moja, anđele moj. Kažeš mi nije, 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 nestalo sunca. Srce se smije, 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 s tobom kad kuca. Ljubavi moja, anđele moj, ljubavi moj.